stegovni postupaka, gradski odbor HDZ-a Dubrovačko-neretvanske županije temeljem statuta će odlučivati i voditi politiku unutar gradskog odbora. Svi članovi gradskog odbora, odnosno svi članovi stranke moraju poštivati taj statut bez obzira na ime i prezime. Znači, neće biti pred županijskim sudom časti nikakvih postupaka? To će gradski odbor odlučiti, ali opet ono, kao što sam kazao i prije, mislim da se bavimo nebitnim temama. To nisu teme koje su bitne za hrvatske građane i za budućnost hrvatskog naroda. Bavimo se budućnošću hrvatskog naroda, bavimo se nezaposlenošću, bavimo se neimanjem vizije i neimanje ideje i nekompetencije aktualne hrvatske vlasti i svih onih činjenica koje aktualni predsjednik države radi dva mjeseca prije isteka mandata, gdje uhljebljuje svoje savjetnike, gdje su svađe u predsjedničkim dvorima, a o tome nitko od vas od medija niti ko pita. Naravno, jasno mi je zašto ne pitate, ne smijete, jer su vam tako urednici vaše kazali. Kako komentirate kad smo još kod predsjedničkih izbora da uvijek na desnoj strani ima više kandidata, a na lijevoj samo jedan? Pa gledajte, na lijevoj strani uvijek samo jedna zvijezda sjaja i oni su uvijek držaju te zvijezde i svog onoga koji je stvorio tu zvijezdu, a na desnoj su uvijek javljaju nekakve hrvatske mesije koje misle da će izvući narod iz ropstva. Do sada niti jedan od tih hrvatskih mesija potencijalno nije uspio, pa reći ni ovaj put, volim da će biti nova predsjednica hrvatske države. Možete li komentirati izjavu Tomislava Čuljka? Predsjednik gradskog odbora HDZ-a rekao da je zapravo Dubrovački HDZ spreman za prijevremene izbore. Je li Dubrovački HDZ i dalje dio Dubrovačkog dogovora ili nije? Kako će se glasati na sljedećoj sjednici gradskog vijeća? Što se tiče Dubrovačkog dogovora, potpunu ovlast redefiniranja Dubrovačkog dogovora ima gradski odbor Dubrovačkog HDZ-a i oni će redefinirati odnose što se tiče Dubrovačkog dogovora. Mislim da su se stekli uvjeti i da je došlo vrijeme da se taj dogovor redefinira. Na koji način to će odlučiti gradski odbor Dubrovnika, imao je potpuno povjerenje i potpune ovlasti od strane HDZ-a. Možete li komentirati na tome?